Čestitke domaćinu ekipi Riboli Kaštela, prvo na odličnoj organizaciji turnira i na osvojenom prvom mjestu. Turnir je organiziran i odigran stvarno na visokom nivou što se tiče ovih mlađih dobnih uzrasta i mislim da je ovo početak jedne dobre priče i da će ovdje biti dobrih rezultata i poteće dobre igračice i igrači, jer ipak smo mi i grad odbojke i treba to što više njegovati. Čeka nas, mislim, velika budućnost. Prije svega čestitao bih svojim dečkima na osvojenom prvom mjestu i jako sam ponosan na njihovo zalaganje, njihov trud koji su uložili ovaj turnir. Što se tiče samog turnira, ja se nadam da smo ispunili nekakva očekivanja, postavili smo visoku ljestvicu i turnir na kraju bio organiziran na jako lijepom nivou i nadam se da će ovo početak jedne lijepe tradicije i da ćemo gajiti ovu tradiciju u budućnosti i nastaviti s ovim turnirom. Želim se zahvaliti i čestitati domaćinu Riboli Kaštela na prekrasnoj organizaciji turnira. Iznimno je čast i počašćeni smo što smo dobili poziv, što smo sudjelovali ovdje. Kako je najava da će se u budućnosti raditi još i veći međunarodni turnir, želim svako dobro. Još jedan put čestitke i hvala na ovom krasnom natjecanju. Bilo je super, organizacija je bila jako dobra. Evo, naše cure su osvojile drugo mjesto, zadovoljni smo, dale su sve od sebe i to je to. Zahvalio bih se stvarno svim sudionicima turnira, moram priznati da je turnir uspio, bio je najljepši osjećaj bio vidjeti gomilu djece u dvorani. Hvala sponzorima, hvala Riboli Kaštela, hvala Splitsko-dalmatinskoj županiji i manjim sponzorima, volonterima. Mislim da je turnir uspio, da je ovo samo jedan početak onoga što nas čeka sljedeće godine. Već imamo dobre planove, već od sutra počinje priprema za sljedeću godinu. Iznenadit ćete se, napravit ćemo puno jači turnir međunarodni u kombinaciji s kampom, tako da je ova proba uspjela. Također bi se zahvalio i čovjeku koji je puno pomogao u svemu ovome, to je gospodin Dugančić, koji je zapravo bio neki spiritu moment pokretač ovoga svega i mislim da je turnir uspio. Još jednom sretni blagdani svima i sretna i uspješna nova godina. Evo, prva godina Ribole Kaštela Open 2021. godine, grad odbojke, dvorana odbojke. Prekrasan happening nakon 2 godine korone, nakon 2 godine pauze gdje nije bilo previše aktivnosti, naročito za mlađe kategorije. Uspjeli smo skupiti 3 ekipe, jednu momčad i napraviti jedan pravi turnir gdje je jednostavno pobijedila odbojka. Nadamo se da će ovo samo biti početak, temelj za jedan internacionalni kamp i internacionalni turnir koji će pokazati gdje su Kaštela u odbojkaškom svijetu. Eto, hvala lijepo, sretna nova godina svim ljubiteljima odbojke i svim stanovnicima Republike Hrvatske. Hvala i zdravi i veseli bili.